Prije toga moramo raščistiti nekoliko važnih pojmova koji se pojavljuju. Naime, što su to podzemni svijetovi, koliko traju, što zapravo govore, odgovore smo potražili drugdje. Đulijano Marinković. Osim kalendara koji prikazuje veliki ciklus, civilizacija Maja poznavala je i takozvani ciklus od 9 podzemnih svjetova. Razdoblja podzemnih svjetova dijele se na 13 neba, to jest 7 dana i 6 noći. Maje su smatrale da u svakom od tih razdoblja vlada određeno božanstvo koje znatno utječe na okolna zbivanja. Majanski kalendar je zapravo metafizička mapa evolucije svijesti i kao takvog ga treba gledati, a ne kao mehaničko mjerenje protoka vremena na osnovu kretanja planeta. Dakle, on je u biti neka vrsta pomagala koja nam pomaže da otkrijemo suptilne energije, svijesti koje u pozadini stoje iza političkih i ekonomskih zbivanja kroz povijest. Maje su zapravo prošlost, sadašnjost i budućnost svijeta u kojem su živjeli, odnosno svijeta koji su gledali oko sebe, nazovimo ga fizički svijet, dijelili na 9 razina, to je osnovna njihova podjela vremena. Tih 9 razina je zapravo i 9 razina svijesti. Oni ih zovu podzemni svijetovi, od kojih je onaj prvi podzemni svijet, stanični podzemni svijet, traje milijardama godina. I onda je svaki sljedeći 20 puta se brže odvija, a recimo do današnjega mi danas živimo u 8. podzemnom svijetu ili galaktičkom podzemnom svijetu koji traje samo 12 godina. Trajaće u taj galaktički podzemni svijet smo ušli 1999. godine, izlazimo u veljači 2011. i sa 28. listopadom 2011. zapravo po majanskom kalendaru prestaje vrijeme. Prema majanskom kalendaru danas živimo u polovici 5. noći galaktičkog podzemnog svijeta. To razdoblje trajaće 9 mjeseci. 5. noć završit će na jesen 2008. godine. Majanski kalendar nam je po meni posebno značajan što možemo razumjeti stvari koje na izgled ne bi mogli staviti u pravi kontekst. Recimo, politička ekonomska zbivanja na globalnoj razini, božanstvo koje vlada ovim podzemnim svijetom je Tekatlipoka, odnosno bog tame. Što zastrašujuće zvuči, ali ne mora značiti ništa strašno, jer u prethodnom planetarnom podzemnom svijetu za vrijeme noći se ništa značajnije nije događalo, odnosno ništa strašno se nije događalo. Svi glavni ratovi, prvi i drugi svjetski rat recimo, su se događali za vrijeme dana. Dakle, osnovna značajka vladavine ili djelovanja boga tame po majanskom kalendaru, ovo sve sad govorim po majanskom kalendaru, je da zapravo on izaziva posljednje destruktivne pokušaje vladajućih sila prethodnog starog svijeta. Istraživač Johan Kolman povezao je geopolitička zbivanja i drevne spoznaje u knjizi Majanski kalendar i transformacija svijesti. Suprotno od trenda u kojem se najavljuju različite apokalipse do 2012. godine, njegova knjiga nastoji objasniti promjene u kolektivnoj svijesti tijekom povijesti. Po meni riječ je o kompetentnom radu, a sad ću ga probati objasniti na ovako što jednostavniji mogući način. Dakle, ako detektiramo prethodni planet, znači planetarni podzemni svijet i ako pokušavamo, zapravo ako tražimo koja bi to bila vladajuća sila, onda je to u različitim razdobljima od 18., 19. i 20. stoljeća koliko je trajalo to razdoblje, su bile različite imperijalne sile. Ona posljednja američki imperij je prešao u ovaj naš novi galaktički svijet. Njihov posljednji destruktivni pokušaj bi se trebao odnositi na njihov stalni zapravo pokušaj posljednjih godina da ovladaju izvorima nafte, izvorima energije, posebno na Bliskom istoku. I bojim se da u slučaju da je Tekatlipoka u ovom razdoblju jako aktivan, da nas može dočekati nekakav strašniji rat od prethodnih, odnosno to je ta mogućnost eskaliranja sukoba sa Iranom, koja bi se po majanskom kalendaru trebala dogoditi baš ove godine, uz moguću upotrebu nuklearnog oružja. Treba pogledati malo kakve su izjave američkih dužnosnika i primijetiti da sve češće spominju upravo tu zastrašujuću riječ, a to je nuklearno oružje. Kada je u pitanju Hrvatska, glavne promjene u Hrvatskoj su se dogodile početkom 90-ih, dakle negdje na početku 7. dana prethodnog razdoblja. I ako pogledamo šta se stvarno dogodilo na početku 90-ih, onda ćemo vidjeti da je jedna vladajuća struktura, politička i ekonomska u Hrvatskoj, nazovimo ih partiokracija, se zapravo iz jednopartijskog sustava prelila u višepartijski. Oni su se samo prelili u drugačiji okvir.
u kojem su se nastavili ponašati na sličan način, odnosno duhovne vrijednosti, a ovdje sad pratimo razvoj svijesti i duhovne vrijednosti kroz majanski kalendar, su ostale iste. Ja ih mogu te duhovne vrijednosti koje su ostale iste, nepromijenjene u odnosu na prošlo razdoblje, vrlo jasno definirati. Riječ je o političkoj demagogiji i skrivanju privatnog interesa iza javnog. Interpretacije majanskog kalendara najavljuju nove i znatne promjene kolektivne svijesti. Čovječanstvo će osvijestiti spoznaje o sebi i svemirskom okolišu. Otkrivamo polako planete slične Zemlji, zvijezde slične Suncu i postajemo svjesni da nismo sami, da živimo u jednoj daleko široj, usudio bih se reći, galaktičkoj zajednici. Kada je u pitanju majanski kalendar, kraj njihovog brojanja vremena sa 2012. godinom, odnosno po Kalemanu sa 2011. godinom, ne znači kraj fizičkog svijeta, već zapravo znači samo kraj starih vrijednosti prethodnih razdoblja. I tako da sam osobno duboko uvjeren da kad budemo slavili 2013. novu godinu, da ćemo najvjerojatnije putovati u istim automobilima, istim tramvajima i autobusima, na izgled se neće ništa bitno promijeniti, osim što se nadam da će to biti bolji svijet.